Drage gledatelje, dobro nam došli u emisiju Podravina i Prigorje. Danas govorimo o Đurđevačkom adventu, Međunarodnom danu volontera i satu kodiranja, a tu je i završetak vrijednog ludbraškog projekta sanacije odlagališta Meka. Ostanite s nama i uživajte u prilozima. Nikad bogatiji program Đurđevačkog adventa donosi nekoliko noviteta, te vas poziva da dođete iskusiti tradicionalnu podravsku gostoljubivost. Povodom nadolazećih blagdana iskazale su se i odgajateljice Koprivničkog vrtića Tratinčica. O čemu se radi, pogledajte u prilozima koji slijede. Advent u Đurđevcu naziv je nove manifestacije koju je predstavila Gradska turistička zajednica zajedno s brojnim udrugama, poduzetnicima i obrtnicima, školama i vrtićima, a koja će srca posjetitelja u ovo blagdansko vrijeme ispuniti toplinom. Novitet su žive jaslice koje su odmah izazvale oduševljenje svih prisutnih, a najmlađi nisu mogli dočekati da pomaze domaće životinje u štalici. Iako je prizor koji su odigrali članovi Gradskog kazališta Đurđevac bio spektakularan, u pripremi je još veće iznenađenje. Sad smo na Trgu Svetog Jura, preselit ćemo se kod naše kulturno-povijesne perjanice Stari grad, koja je izuzetno prekrasna u blagdanskom, odnosno adventskom smislu ukrašena i gdje nas čeka niz ovoga programa. Ono što je možda svima nama najinteresanije, dakle sljedeći vikend će nam doći Deve na našu pješćaru kod utvrde Stari grad, gdje će biti naravno jedan prigodan program. Čekaju nas još mnoge koncertne atrakcije, čekaju nas kazališne predstave, čeka nas veliki blagdanski koncert i naravno čeka nas doček nove godine, naravno sa jednim spektakularnim vatrometom. Dakle, mi smo ove prve godine intenzivnije krenuli sa adventom u Đurđevcu i moram priznati da smo, da je iznad naših ovoga očekivanja, s obzirom, ali ono, pripremili smo izuzetno bogat program, tako da očekujem da će nas tijekom adventa 10.000 posjetitelja sve skupa ovoga doći i diviti se sve ono što su mnoge udruge i obrazovne institucije, naravno i grad Đurđevac, turistička zajednica i pripremili ovoga za cijelo ovo vrijeme. Pa znači ovo budu žive jaslice prvi puta u Đurđevcu. Program je u trajanju oko pola sata i mislim da će gledatelji uživati. A zapravo je znači priča svima poznata, priča iz Biblije. U suradnji sa zborovima, mislim da će to biti dobro. Kakve su reakcije posjetitelja? Pa jučer je bil pun trg, tako da isto očekamo i danas, ako ne i više. S obzirom da ovo prvi puta u Đurđevcu, mislim da će biti super posjećeno. Koliko dugo ćete nam biti tu? Svaki vikend, znači do Božića, i zadnji put ćemo izvoditi na Štefanjem. Jako sam zadovoljna. Ja osobno i moje kolegice iz udruge pripremale smo se evo koji mjesec prije toga. Izrađivali smo razno razne uporabne predmete, prigodne, poklone, tako da ljudi mogu vidjeti, kupiti kod nas. Uz naše suvenire koje redovito izrađujemo, izrađivali smo i uporabne prigodne predmete, blagdanske. Ovo je prvi puta u našem gradu i ovako puno ima svega, puno događanja, a žive jaslice jako, jako lijepo, jako lijepo. Ima li posjetitelja? Pa da, jučer ono u početku baš nije bilo, ali onda se poslije odjedan put ljudi su se okupili, došli, odjedan put trg je bio pun ljudi, to je jako lijepo. Hoćete li možda tu i novu godinu da čekati? Pa ja se nadam, jer mi smo tu, evo, ja i moje kolegice iz udruge, stalno, tako reći, na svim događanjima, pa ja se nadam i za novu godinu da budemo tu. Uz bogati sadržajan program u Đurđevcu vas očekuje i prigodna gastronomska ponuda. Domaći proizvodi, čaj i kuhano vino. Dočekat će se i djed Božićnjak i to 17. prosinca u 10 sati na Središnjem trgu, dok je veliki blagdanski koncert na rasporedu 23. prosinca u dvorani strukovne srednje škole s početkom u 20 sati. Svakako treba istaknuti izložbu božićnih jaslica u Gradskom muzeju te etnografsku izložbu rukotvorina, ukrasa te raznih predmeta udruga žena. Članice dramske skupine Koprivničkog vrtića Tratinčica odlučile su najmlađima prirediti posebno blagdansko iznenađenje i povesti ih u pustolovinu s djevojčicom Doroti, limenim čovjekom, plašljivim lavom i strašilom, a sve kako bi pronašli čarobnjaka iz Oza.
Pa eto, gledali smo film i probali smo se držati priče onako kako zaista je. Pa većinom sve radimo same, izmišljamo tekst, kostime i dobra družina, dobra ekipa i to je to. Ko sve sudjeluje u predstavi? Pa u predstavi sudjeluju djelatnice Dječjeg vrtića Tratinčica, odgajateljice, Marija Sesvećan, Ivana Jakopić, Dijana Maronić, Mirjana Jerbić, Kristinka Pintarić, Dijana Maronić, Sanela Stupar, Vesna Pelesk, Adriana Galinec i Adriana Gajski i to je to. I kako su odgajateljice savladale svoje uloge? Ma super, mi smo već uigrana ekipa koja glumi onak već duži period. 2 puta godišnje dajemo predstave za djecu vrtića i djecu grada. Tako da ono, bez problema. Kako klinci reagiraju? Ovo vam nije prva izvedba? Da, super. Naročito zato jer nas znaju. Znamo da nas je skupina jer smo njihove odgajateljice. I ono, to je njima super ono, dok dođemo u vrtić, onda su oni euforični, crtaju nas i tako. U dramskoj skupini sam, valjda kako i radim, svojih više od 30 godina, jedno predivno iskustvo, jedno bogatstvo koje pružamo našoj djeci svake godine, družina koja je toliko beskreno kreativna, vesela, uvijek spremna za nove izazove i za nove akcije. Kako vam se svidjelo raditi na ovoj predstavi? Jako, jako lijepo, jer imamo neke nove elemente, tako da uvijek je kad pripremamo nešto novo pravi izazov i jesu naporne su prove poslije našeg radnog vremena. Dakle, naš posao odgajatelja je izuzetno naporan, predivan posao, ali dosta stresan. I onda još kad imamo i probe poslije posla, intenzivno ih imamo, učestalo ih imamo prije nastupa, no međutim, dugo smo se pripremale, ali kad je reakcija djece, publike taka kakva je svaki puta kao i sada, beskrajno smo sretne i nije nam žao ni truda ni vremena. I doista, dječji osmjesi i iskren pljesak bili su najbolja nagrada za sav trud uložen u pripremu predstave. Doroti je sretno stigla kući, a mi smo ostali u slatkom iščekivanju što će nam koprivničke odgajateljice sljedeće pripremiti. U povodu Međunarodnog dana volontera, koprivnički su se volonteri prisjetili svojih aktivnosti tijekom migrantske krize za što su dobili i priznanja. S druge strane, koprivnički osnovnoškolci uključili su se u sat kodiranja te doznali nešto više o programiranju. Pogledajte priloge. Najvažnije volonterske akcije migrantske krize koja se na koprivničkom području odvijala prošle godine od 18. rujna do 16. listopada prisjetilo se na Međunarodni dan volontera koji je obilježen u Gradskom društvu Crvenog križa. Koprivnica je tada još jednom pokazala kako ima veliko srce, a 250 volontera od mladih do starijih pružilo je nesebičnu pomoć migrantima te im olakšalo prijelaz preko granice. Jedan od volontera bio je i zamjenik koji obnaša dužnost koprivničkog gradonačelnika Mišel Jakšić, koji se prisjetio zajedništva koje je vladalo što smatra velikim uspjehom. Ponosa na svoje kolege volontere podijelio im je zahvalnice kako bi im njihova humanost ostala u trajnom sjećanju. Za Adelu i Bojana volontiranje tijekom migrantske krize bilo je nezaboravno iskustvo, a pomoći drugima trude se u svakoj prilici. Bili smo na kolodvoru kada su izbjeglice prolazile vlakom i tada smo njima davali zapravo potrebnu hranu i vodu. Ono što im je bilo najviše potrebno. A imala sam jedan slučaj da je bila žena iz ljekarne kad sam trebala zapravo prevesti s engleskog na hrvatski ženi da može reći koju dozu dijete treba uzeti od lijekova. To je jedna nova obitelj koja se stvara tim volontiranjem i još, znači kroz volontiranje zapravo otkrivam sebe i okolinu koja me okružuje. Bitno je da smo se mi uključili tamo iz nekakve humane potrebe da pomažemo ljudima da što sigurnije dođu do zapadnih krajeva, da što sigurnije dođu do svoje obitelji i između ostaloga i do boljeg života. Što bi rekao zašto je važno volontirati općenito? Pa zato što volontiranjem obogaćujemo svoj život.
Znači, bilo gdje gdje možemo uletiti u nekakav projekt gdje se pomaže drugima, a posebice ljudima koji su nemoćni, koji su bolesni, koji nisu na jednom medicinskom možda nivou na kojem smo mi ili socijalnom ili bilo kojem drugom, potrebno je volontirati zato što osim što obogaćujemo život tih ljudi, konkretno recimo izbjeglica, obogatili smo njihov život, dobro je volontirati zbog nas samih, zato što obogaćujemo i nas samih. Zvonimir Šašek jedan je od najvećih promotora volonterstva u Koprivnici koji se iskazao u brojnim akcijama i za što je primio i medalju grada. Zadovoljstvo mi je kad vidim da mogu nekome nešto pomoć pružiti. Kad vidiš onaj osmijeh na licu onoj djece ili onih koji su potrebiti, to je najveće priznanje i najveća sreća, bar za mene. Odradili smo svih 29 dana i noći bez ičije pomoći. Na ponos nam je što ti mladi ljudi koji su nam pomagali, koji su dolazili svakodnevno, što nisu pokazivali ni malo nekakve rezerve ili bilo čega, i mislim da budućnost volontiranja u Koprivnici uvijek će imati svoje sutra. Svim volonterima zahvalila je i ravnateljica Gradskog društva Crvenog križa Adela Sočev, koja je naglasila kako se u svom radu oslanjaju upravo na njih. Predstavila je i novi ruksak Crvenog križa za slučaj izvanrednih kriznih situacija, a svi okupljeni složili su se kako se volontiranjem doista mijenja svijet nabolje. U globalnoj inicijativi Sat kodiranja, koju je pokrenula nevladina organizacija Code.org, svake godine sudjeluju deseci milijuna učenika, studenata i volontera. Svrha je osvijestiti važnost IT vještina u suvremenom svijetu te na zabavan i edukativan način u trajanju od jednog školskog sata djecu i mlade upoznati s kodovima i programiranjem. Obzirom da mi surađujemo sa Osijek Software Cityom i sa BIOS-om iz Osijeka po brojnim drugim stvarima, na njihovu inicijativu mi smo prepoznali da je potrebno nekog i ovdje lokalno u Koprivnici i Koprivničko-križevačkoj županiji ko će biti lokalni promotor i inicijator ovakvih programa i aktivnosti. Preuzeli smo tu ulogu jer na neki način to je naš ulog za budućnost. Možda ćemo mi kroz ove programe potaknuti i obrazovni sustav, dakle i redovni i one što je vanredni, da se više otvori prema programiranju, prema STEM-u, prema robotici, i upravo zato mi to radimo. Ono što mi vidimo danas je da tvrtke koje dođu u inkubator, a u tom su području, ne mogu pronaći zaposlenike, nema dovoljno ljudi koji znaju raditi, a zbog toga naravno da je ovo na dugom štapu, ali danas sutra ne bismo htjeli da iz ovog područja nema djece, odnosno da ovoj djeci nitko nije omogućio i pokazao da i oni kao, ne znam, djeca u Osijeku i Zagrebu mogu proći kroz sat kodiranja, upoznati se s ovim alatom i danas sutra postati programeri. The Heart of Code omogućili su da radimo uz Minecraft, znači to je vrlo poznata igrica koju nas svi mladi znaju i igraju. I onda kako bi im bilo zabavno, odlučili smo to spojiti, programiranje i igranje igrice u jedno. Je li teško naučiti programirati? Pa danas već nije, pošto ima to već na internetu, možete teći na primjer na YouTube, danas već ima puno tih tutoriala, kako biste reklo. I možda čak u jedan dan se možemo naučiti jedan programski jezik ako želimo, ako imamo volje. Satu kodiranja priključile su se Koprivničke osnovne škole Antun Nemčeš-Gostovinski te Đuro Ester, osnovne škole Koprivnički Ivanec i Koprivnički Bregi, te gimnazija Ivana Zakmardija Dijankovečkoga iz Križevaca. Učenici su pokazali veliki interes, a neki od njih, poput Zvonimira Miršića iz osnovne škole Đuro Ester, idu i na natjecanja iz programiranja. Volim kompjutere i programiranje mi je fora i svršetak svega. Čuli smo da se pripremaš za natjecanje. Da, ali mislim, iz Pythona, a ovo je već neki drugi program. Ko smo isto vidjeli u petom razredu, ali isto smo radili i Python u petom razredu, ali sad na sad programiranje radimo novije naredbe i svake toga. Kada si se počeo baviti programiranjem i što smatraš zašto je to važno?
Pa počeo sam se od petog razreda, prije tog nisam ni znao baš puno, osim ono u četvrtom kad smo sam radili u Paintu i Wordu. Mislim da je to važno zato kad, mislim, studirati ono tamo Varaždinskom fakultetu tamo. Znači dobro će ti doći kasnije u životu. Da. Učili smo kako programirati igrice i tako sve. Bi li željela nastaviti učiti o programiranju? Pa željela bih, zato jer je zabavno i mogu naučiti puno stvari o tome. Pa programiranje je stvaranje novoga programa uz pomoć kojega se nešto, uz pomoć kojega se radnja dešava. Misliš da je važno učiti programirati? Pa da, jer to možda, ako budemo završili informatičku školu, to nam bude trebalo za posao. Interes postoji, pogotovo u nižim razredima. Taj dio informatike je malo teži, ali uvijek postoje, dakle, djeca koje zanima programiranje. Bi li se trebalo možda uvesti više sati informatike u osnovnim školama? Ne samo više sati, nego informatika kao obavezni predmet. Trebali bi pratiti suvremene trendove u znanosti i obrazovanju. A dok se ne realiziraju potrebne promjene u obrazovnom sustavu, učenicima koji žele usvojiti ili povećati znanje iz informatike, preostaju inicijative poput sata kodiranja ili učenje kod kuće. Grad Ludbreg završio je vrijedan projekt sanacije odlagališta Meka uz pomoć sredstava iz europskih fondova. Na nekadašnjim nakupinama smeća sada će niknuti prostor za druženje. O čemu se radi, pogledajte u minutama koje slijede. Divlje odlagalište otpada Meka, koje se nalazi nedaleko od središta Ludbrega i proteže se na površini od 35.000 metara kvadratnih, više neće biti izvor nezadovoljstva građana, već je dobilo priliku za novu namjenu. Završena je sanacija nekadašnjih nakupina otpada koje su pretvorene u prostor za odmor, šetnju i zabavu. S vrha brda puca pogled na cijeli grad, tu je dječje igralište kao i sjenice, a samo se čekaju prve pahulje kako bi oni najmlađi imali svoje sanjkalište. Cijeli ovaj posao uz pomoć 100 ljudi i 15.000 vozila napravljen je u svega nekoliko mjeseci, točnije od 1. kolovoza, ističe gradonačelnik Ludbrega Dubravko Bilić. Pa otpad je dakle saniran metodom zatrpavanja, odnosno na mjestu na kojem se i nalazio. Tu je stari rukavac rijeke Bednje i od 1992. godine i komunalno poduzeće, ali i firme sa područja grada Ludbrega su dovozile svoj otpad u rukavac, zatrpavali ga i to je trajalo godinama. Mi smo odlučili evo prije 2 godine prestati dovoziti otpad. Pregovori grada Ludbrega i tvrtke Piškornica s Ministarstvom zaštite okoliša i Fondom za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost osigurali su potrebnih 37 milijuna kuna za sanaciju odlagališta. Riječ je o bespovratnim sredstvima iz Europskog kohezijskog fonda u udjelu od 85%, dok je preostalih 15% financirala država. Često se je moglo čuti, a nećete vi to uspjeti, to je nemoguće, ali zapravo nekih 100.000 kubika otpada je pronađeno ovdje, dakle izvađeno sa jednoga mjesta, složen je brtveni sloj, vraćeno natrag, to sve zatrpano evo, u obliku brda, sve skupa nekih preko 150.000 kubika otpada, nakon toga zemlje, kamenja, zaista jedan veliki i vrijedan projekt. Čestitke na uspjehu projekta stigle su i od varaždinskog župana Predraga Štromara, koji je kazao kako je Ludbreg primjer po kojemu se trebaju sanirati i ostala divlja odlagališta, poput onog u Novom Marofu. Štromar se osvrnuo i na izgradnju regionalnog centra za gospodarenje otpadom Piškornica. Varaždinska županija je suvlasnik tvrtke Piškornica i mi ćemo sigurno sljedećih nekoliko godina riješiti problem kompletno otpada na sjeveru Hrvatske u naše 4 županije. Za koji dan opet imamo sastanak sa ministrom Dobrovićem i očekujemo da će tvrtka Piškornica sagraditi regionalni centar za otpad i da ćemo svi 4 županije na jedno mjesto odvojiti otpad koji će već biti 50% prije obrađen, a ostatak od 50% će biti obrađen u samoj Piškornici.
Prema Štromarovim riječima, dugo očekivani plan gospodarenja otpadom trebao bi biti donesen do veljače, što je osnova za daljnje aktivnosti centra. Gradonačelnik Bilić najavio je kako Ludbreg ovom sanacijom ne staje s građevinskim radovima. Slijedi projekt aglomeracije i gradnja pročistača otpadnih voda, što bi se trebalo realizirati u sljedećih nekoliko godina. Dragi gledatelji, hvala što ste bili s nama u još jednoj emisiji Podravina i Prigorje. U nastavku pogledajte Info plus grada Koprivnice, a mi se vidimo za tjedan dana. Srdačan pozdrav iz Koprivnice!